državnom himnom Lijepa naša i svečanom pjesmom Krasna zemljo Istro mila u izvođenju naše istaknute sopranistice Sandre Bagarić uz pratnju Darka Domitrovića na klaviru započela je svečana sjednica Gradskog vijeća u povodu Dana grada Labina. Hrvat ljubi, dok mu njive sunce grije, dok mu hrašće bura vije. Glas se čuje oko naše, čuje mirna draga lim, sve se diže što je naše, zarod gori srcem svim. Labin svoj dan slavi u znak sjećanja na donošenje prvog gradskog statuta 17. kolovoza 1341. godine. Zaželjevši srdačnu i toplu dobrodošlicu svim vijećnicima, mnogobrojnim uzvanicima te dobitnicima ovogodišnjih gradskih nagrada i priznanja, predsjednica Gradskog vijeća Eni Modrušan istaknula je kako se Labin ponosi svojom bogatom poviješću, ali i visokim civilizacijskim dosezima, multikulturalnošću i konvivencom, antifašističkim opredjeljenjem te uvažavanjem različitosti i gradom koji je otvoren svakom dobronamjerniku. Dragi uzvanici, prije nešto više od godinu dana ustrojen je aktualni saziv Gradskog vijeća. Bez obzira na različite političke opcije i svjetonazore, kroz sučeljavanje različitih stavova i mišljenja, u konstruktivnim i argumentiranim raspravama nastojimo na najbolji način obavljati odgovornu dužnost gradskog vijećnika ili vijećnice našega lokalnog parlamenta. Nastojimo donositi akte koji predstavljaju najbolja rješenja usmjerena na zadovoljstvo naših građana kvalitetom života, odnosno namirenju njihovih potreba i interesa, kao i zadovoljavanju potreba svih drugih sudionika naše zajednice. Nakon 2 epidemiološke godine uzrokovanih pandemijom koronavirusa, pred nama su opet vremena sa brojnim neizvjesnostima i rizicima, negativne posljedice rata u našem okruženju, inflacija, klimatske promjene. Izazovi koji su pred nama su ozbiljni, brojni i neće ih zasigurno biti lako svladati. No, našom motivacijom, znanjem, timskim radom i suradnjom i uz visoku razinu društvenog zajedništva uvjerena sam da možemo i hoćemo uspješno i hrabro djelovati i u tim nepredvidivim okolnostima koje su pred nama. Istovremeno, želim da i svaki naš građanin bude potaknut da svojim radom, kreativnošću i voljom doprinosi našem održivom i kvalitetnom razvoju. Da svakom od nas Labin bude sigurna i poticajna sredina, jer to je naš grad. Grad koji volimo, grad kojim se ponosimo. Drage Labinjanke i Labinjani, dragi svi koji naš Labin nosite u srcu, čestitam vam svima Dan grada Labina. Sretan ti praznik, voljeni grade. Skupu su se obratili i uzvanici. Prvi istarski župan Boris Miletić, koji je Labinjanima čestitao njihov dan. Evo, htio bih kazati kako sam doista zadovoljan što imamo niz zajedničkih projekata, što smo na službenom radnom sastanku 24. travnja prošli kroz te projekte gdje, dakle, Istarska županija definitivno ulaže na ovo područje. Reći ću samo nekoliko, po meni, bitnih projekata. To je izgradnja, dakle, doma za starije osobe, iako Istarska županija nije osnivač ustanove. Taj projekt vrijedan 36 milijuna kuna zajednički financiramo, ono što bi se rekli bratski, pola-pola. Zatim značajna ulaganja naše zdravstvene ustanove, istarskih domova zdravlja u, dakle, stacionar dr. Lino Peršić, negdje oko 2,7 milijuna kuna, kako u ljekarnu, tako i sam objekt.
Nedavno smo, evo, gradonačelnik i ja potpisali zajedno jedan sporazum koji će omogućiti našem kiparskom simpoziju, dakle, trogodišnje financiranje i najmanje bitno istaknuti kako naša županijska uprava za ceste, dakle, na području Labina, konkretno Kapelice, prva faza je već napravljena, ako se ne varam 5,5 milijuna kuna i druga faza, dakle, 8 milijuna kuna, nešto manje od 14, gdje, dakle, ulažemo u prometnice, a ukoliko uzmemo proteklo razdoblje, dakle, u područje školstva, dakle, ustanovama kojima je Istarska županija osnivač, u proteklom razdoblju uloženo je negdje oko 15 milijuna i 300 tisuća kuna. To su, dakle, zajednički projekti upravo u cilju onoga što je predsjednica Gradskog vijeća rekla, razvoja ovoga prekrasnog grada u interesu normalno naših građana. Još jednom čestitke povodom Dana grada, čestitke svim laureatima i živio nam Labin! Gradonačelnik Manzana Piero Furlan istaknuo je kako se bratimljenjem gradova utječe izravnim uključivanjem građana u proces europskih integracija i pripadnost Europskoj uniji. Nakon glazbenog broja kojeg su izveli Teo Buždon i Gloria Kodelja, prikazan je video o projektima grada Labina. Nazočnima se obratio i labinski gradonačelnik Valter Glavičić, koji u svom govoru istaknuo sve što je napravljeno, što je u tijeku i što se još planira napraviti u gradu Labinu. Dragi prijatelji, dijelim sa vama radost susreta sa svojim dragim sugrađankama i sugrađanima i svima želim poručiti: ponosim se vama. Ponosim se zato jer smo se u tom vremenu još više približili jedni drugima. Osjetili svoje ljudske, tople, iskrene potrebe za zajedništvom. Izradili još jače povjerenje. Na tom putu, dragi prijatelji, nije sve posuto rožama i fiorima i ne ide sve glatko i od prve. Dapače, voditi labinsku obitelj od 10-ak tisuća stanovnika koja se k tome na našu radost u ljetnim mjesecima više nego udvostručuje, vrlo je ozbiljan i zahtjevan posao. Kovarsko je to delo koje traži ozbiljan i kontinuiran rad. One gdje nema skrivanja pod tepih, već će svakako ono što nije dobro isplivati. Naprotiv, isplativije je zagrebati što dublje kako bi istina bila jasnija, a krvna slika vjerodostojnija. Oduvijek jasno i glasno ističem kako smo mi dužnosnici izabrani od naših sugrađana i zato preuzimamo odgovornost kako bi činili promišljene pomake i time doprinijeli kvaliteti života. Na ishodištu kao i na kraju toga puta smo mi, Labinjanke i Labinjani, koji izdvajamo svoj novac u našu zajedničku kasu, od koje moramo financirati sve segmente života u našoj zajednici, unapređivati, obogaćivati, ali i održavati. Kao i većina vas, dragi sugrađani, nisam tu samo u prolazu. Ovdje sam oduvijek, ovdje živi moja obitelj. Znam da život jednog građana, jednog pojedinca čini tek trenutak u višestoljetnoj povijesti grada. Ali opet, zašto taj trenutak ne bi zasjao? Zašto ga ne učiniti istaknutim i pamtljivim kada mi je već povjerena takva mogućnost i odgovornost? Sve moje misli, energija i sam moj rad usmjereni su na one koji taj trenutak u beskonačnom vremenu čine ispunjenim i vrijednim življenja. Na moju obitelj, na moj Labin i na moje Labinjanke i Labinjane. Dragi moji, sretan vam dan grada Labina. Svečanosti svojim stihovima obogatila i pjesnikinja na labinskoj cakavici Roberta Raci. Vagoneti šviketuju, karbonjeva karjole, med kosti je struh. A jih Bog gi pomiluj, če li pritvonka, če li vide dom. Vris je na place, matere je srce puklo, šlo je telo v kasun. Štrmac, Venež, Labin, Raša, Labin gre dalje,
sretno kovari, kova je naša. Eto. Zatim je uslijedio svečani čin dodjele gradskih nagrada i priznanja. Ove godine nagrada za životno djelo posthumno je dodijeljena Sandru Bolji, osobi koja je svojim toplim riječima, dobrotom i posebnošću te velikim žarom kroz svoj rad i predanost medicinskom pozivu kao i ljudskim postupcima utjecao na gotovo svakog Labinjana. Godišnju nagradu grada Labina dobila je tvrtka Novatek Labin za razvoj inovativnih projekata, doprinosu labinskoj gospodarskoj sceni i pozicioniranju grada Labina na mapu jednog od tehnološki najrazvijenijih gradova u Hrvatskoj. Godišnja nagrada dodijeljena je udruzi žena Svete Nedelje Mendula iz Nedešćine za izniman i prepoznatljiv humanitarni rad, nesebični društveni angažman i volonterski rad. Priznanje grada Labina dobili su slastičarnica Vanilija iz Rapca, obrt za ugostiteljstvo vlasnika Neseta Salija, te Giacomo Scotti za iznimni publicistički rad kojim je doprinio valorizaciji povijesnih vrijednosti grada Labina. U ime nagrađenih zahvalili su direktor tvrtke Novatek Vladimir Peršić, koji se odrekao glavne nagrade od 7.000 kuna u korist mamografa, te Giacomo Scotti. Još su jednom na kraju svojom izvedbom oduševili Sandra Bagarić i Darko Domitrović.